Zašto Talijani nose plavo? Bilo da se radi o nogometu, košarci, odbojci ili bilo kojem drugom sportu, talijanske reprezentacije prepoznaju se po plavim dresovima, a poznate su pod nadimkom Gli Azzurri. No postavlja se pitanje, zašto baš plavo kad na talijanskoj zastavi nema te boje? Jedno od često spomenutih mitova je da plava boja simbolizira Talijansko more i nebo. Međutim, to nije istina. Neki povezuju plavu boju s povijesnim događajima poput utakmice protiv Mađarske 1911. godine, kada su Talijani zbog snijega navodno morali nositi plave umjesto bijelih dresova kako bi ih se uspjelo prepoznati. Iako su tada po prvi put nosili plavo, snijeg nije bio razlog za tu promjenu. Prava istina leži u povijesti talijanske kraljevske obitelji. Plava boja dolazi iz dinastije Savoja, koja je vladala Italijom prije uspostave republike 1946. godine. Ta je nijansa poznata kao Savoy Blue, a inspirirana je ogrtačem Djevice Marije. Tako je plava postala simbol talijanskih sportskih ekipa, a danas je dio njihovog nacionalnog identiteta u sportu. Zašto Kosovo nije dio Albanije? Iako većinu stanovništva Kosova čine Albanci, Kosovo nije postalo dio Albanije zbog složenih političkih, povijesnih i kulturnih razloga. Ideja o ujedinjenju Kosova i Albanije pojavila se još tijekom II. Svjetskog rata, kada je na Bujanskoj konferenciji odlučeno da bi Kosovo moglo biti pripojeno Albaniji nakon rata. Međutim, ta odluka nikada nije provedena, a odnosi između Jugoslavije i Albanije, koji su mogli omogućiti takvo ujedinjenje, ubrzo su se pogoršali. Nakon proglašenja neovisnosti Kosova 2008. godine, podrška za ujedinjenje s Albanijom se promijenila. U početku 73% kosovskih Albanaca je podržalo tu ideju, ali je kasnije taj broj opao. Mnogi građani obje zemlje sve više naglašavaju zasebne identitete, kosovski i albanski, i smatraju da bi Kosovo i Albanija trebali ostati odvojene države. Glavni razlog zašto ujedinjenje nije ostvareno leži u političkoj realnosti. Iako su neki političari, poput bivšeg kosovskog predsjednika, predlagali referendum o ujedinjenju, većina albanskih i kosovskih lidera fokusirala se na integraciju u Europsku uniju, a ne na stvaranje velike Albanije. Ulazak u EU smatra se ključnim prioritetom, dok ujedinjenje nije visoko na političkoj agendi. Zašto su žene u Latviji toliko visoke? Prema istraživanju koje je analiziralo visinu ljudi u proteklih 100 godina, Latvijke su danas najviše žene na svijetu s prosječnom visinom od 170 cm. Ova studija, koju je provelo gotovo 800 znanstvenika, otkriva kako su nizozemski muškarci i latvijske žene postali najviši ljudi na planetu, dok je u mnogim ostalim dijelovima svijeta visina stagnirala ili čak opadala. Visina, kako se pokazalo, nije samo stvar genetike, već je snažno povezana s prehrambenim navikama i životnim uvjetima. Djeca i adolescenti koji su bolje hranjeni i odrastaju u zdravijem okolišu obično su viši. Zašto Lihtenštajn uopće postoji? Lihtenštajn, mala kneževina smještena između Švicarske i Austrije, uspjela je očuvati svoju neovisnost kroz povijest, zahvaljujući političkoj mudrosti i bliskim vezama sa Švicarskom. Nastao je 1719. godine kao kneževina Rimskog carstva, a svoju neovisnost stekao je nakon raspada Njemačke konfederacije 1866. godine. Od te godine nema svoju vojsku i izbjegava svaki oblik sukoba. Bliska suradnja sa Švicarskom nakon Prvog svjetskog rata rezultirala je zajedničkom valutom i usklađenim vanjskim politikama. Lihtenštajn je ostao neutralan tijekom Drugog svjetskog rata, što mu je omogućilo brz gospodarski oporavak. Politički sustav temelji se na nasljednoj ustavnoj monarhiji, gdje knez dijeli vlast s parlamentom. Zbog svoje neutralnosti i bliskih odnosa sa Švicarskom, Lihtenštajn je opstao kao neovisna i stabilna država. Zašto Litva ima najviše suicida? Litva se već desetljećima suočava s visokim stopama samoubojstva, što je postalo ozbiljan društveni problem. Iako su stope suicida u opadanju od vrhunca 1995. godine, Litva i dalje ima najvišu stopu samoubojstva u Europskoj uniji.
U 2022. godini stopa samoubojstva iznosila je 18,6 na 100.000 stanovnika s velikim razlikama između muškarca i žena. Uzroci ovako visokih stopa su složeni i povezani sa društvenim i ekonomskim čimbenicima. Nakon raspada Sovjetskog saveza 90. godina, Litva je prošla kroz dramatične promjene koje su dovele do nestabilnosti, gospodarskih problema i pada životnog standarda. Alkoholizam, posebno među muškarcima, i dalje je značajan faktor, kao i nedostatak psihološke podrške. Istraživanja također pokazuju da su stope samoubojstva znatno veće u ruralnim područjima i među manje obrazovanim slojevima stanovništva. U nekim općinama stope prelaze nacionalni prosjek, dok su u gradovima mnogo niže. Zašto je Luksemburg najbogatija država na svijetu? Iako je jedna od najmanjih u Europskoj uniji, ističe se kao najbogatija na svijetu. Prema najnovim podacima Međunarodnog monetarnog fonda, BDP po glavi stanovnika iznosi gotovo $130.000, što pokazuje izniman ekonomski uspjeh ove zemlje. Luksemburška industrija željeza i čelika imala je velik utjecaj na gospodarski razvoj te zemlje, posebno u 19. i 20. stoljeću. Tada je Luksemburg postao jedan od glavnih proizvođača čelika na svijetu. Iako je ova industrija počela upadati u drugoj polovici 20. stoljeća, Luksemburg je uspio rekonstruirati svoju ekonomiju i preusmjeriti fokus na nove sektore, posebno financijske usluge. Jedan od ključnih čimbenika koje Luksemburg čini tako bogatim je njegov povoljan porezni sustav. Zemlja se često naziva poreznim rajem, privlačujući mnoge velike tvrtke i bogate pojedince. Velike multinacionalne kompanije poput Googlea i Amazona odlučile su otvoriti svoja europska sjedišta upravo u Luksemburgu. Osim financijskih sektora, turizam i ulaganja značajno doprinose gospodarstvu Luksemburga. Zemlja privlači mnoge turiste svojim kulturnim i povijesnim znamenitostima, dok veliki investicijski fondovi upravljaju s više od 4,5 trilijuna eura, čime se Luksemburg pozicionira kao financijski centar Europe. Zašto Malta nije dio Italije? Malta, smještena u središtu Mediterana, nikada niti nije bila dio Italije, iako je kroz povijest bila pod utjecajem mnogih osvajača. Zbog svog strateškog položaja, Malta je bila dom mnogim narodima, uključujući Feničane, Rimljane, Arape i Normane, a svaki od njih ostavio je svoj trag na otoku kroz arhitekturu, jezik i kulturu. Jedno od najvažnijih razdoblja u povijesti Malte bila je vladavina vitezova Malte, koja je trajala više od 200 godina. Krajem 18. stoljeća Malta je nakratko bila pod francuskom vlašću, no uskoro su Britanci preuzeli kontrolu. Britanska kolonijalna vladavina trajala je do 1964. godine, kada je Malta postala potpuno neovisna. Iako je Malta udaljena samo 80 km od Sicilije, njezina povijest oblikovala je jedinstven identitet. Zašto je Moldavija toliko siromašna? Iako odnedavno bilježi određeni napredak, Moldavija je najsiromašnija zemlja u Europi. Naravno, ako ne računamo trenutno stanje u Ukrajini. Ključni uzrok siromaštva je masovni odlazak radne snage u inozemstvo zbog nedostatka prilika unutar zemlje. Oko četvrtina stanovništva radi izvan zemlje, a iako se većina radnika vraća i svoj novac troši u rodnoj zemlji, to samo kratkoročno poboljšava životni standard. Drugi važni faktori uključuju nedostatak industrijalizacije, nisku produktivnost poljoprivrede te trgovinske prepreke. Ruralna područja posebno su pogođena, gdje su plaće u poljoprivredi znatno niže od nacionalnog prosjeka, a siromaštvo je još izraženije. Posebno su ugroženi Romi i djeca u ruralnim područjima, koji često nemaju pristup osnovnim uslugama poput obrazovanja i zdravstvene skrbi. Zašto Monako nema kralja? Monako, malena i bogata država, nosi titulu kneževine, a ne kraljevine. Povijest Monaka započinje 1297. godine, kada je Francois Grimaldi preuzeo vlast. Od tada obitelj Grimaldi vlada Monakom. Povijest Monaka leži u njegovim povijesnim odnosima s Francuskom. Kroz ugovore Monako je pod zaštitom Francuske, a da bi se očuvali diplomatski odnosi, vladari Monaka nose titulu princa, a ne kralja.
Iako je Monako priznat kao neovisna država još 1489. godine, veza s Francuskom ostala je čvrsta. Dvije zemlje dijele kulturne, društvene i političke interese, poput zajedničke valute i pripadnosti šengenskom području. Zašto Crna Gora koristi euro? Crna Gora, iako nije članica Europske unije niti eurozone, koristi euro kao svoju službenu valutu. Ova odluka vuče korijene iz 90. godina kada se Jugoslavija suočila s teškom ekonomskom krizom i hiperinflacijom. U ranim 90-ima Jugoslavija je prolazila kroz razdoblje raspada, ratova i međunarodnih sankcija. Hiperinflacija bila je toliko ekstremna da su se cijene u državama udvostručile svakih 34 sata, a novac je praktički izgubio vrijednost. U tom kaosu građani su izgubili povjerenje u dinar, te je ta valuta danas jedna od 3 najmanje vrijednih u Europi. Kako bi se spasila od ekonomske propasti, Crna Gora je 99. godine jednostavno uvela njemačku marku kao sredstvo plaćanja. Kada je euro 2002. zamijenio njemačku marku, Crna Gora je prirodno prešla na euro, iako nije članica eurozone. Ova odluka nije bilo formalno odobrena od strane Europske unije, ali je Crna Gora odlučila da je stabilnost koju euro nudi ključan za ekonomski oporavak i razvoj zemlje. Usvajanje eura donijelo je Crnoj Gori niz prednosti, uključujući stabilnost, povećanje povjerenja investitora i olakšanu trgovinu s europskim partnerima. Međutim, postoje nedostaci. Crna Gora nema kontrolu nad vlastitom novčanom politikom, ne može utjecati na kamatne stope, niti ima pristup financijskim mehanizmima eurozone, što ukratko znači da je ovisna o globalnim financijskim kretnjama. Zašto Nizozemska više nije Holandija? Mnogi ljudi izvan zemlje često koriste naziv Holandija kad govore o Nizozemskoj, no to je zapravo netočno. Riječ Holandija se odnosi na samo 2 pokrajine, sjevernu i južnu, dok ih Nizozemska ukupno ima 12. Povijesno gledano, Holandija je bila najutjecajnija regija u zemlji. Sjeverna i južna Holandija je mjesto najvećih i najpoznatijih nizozemskih gradova poput Amsterdama i Rotterdama, što je dovelo do toga da se cijela zemlja često poistovjećavala s ovim područjem. No Nizozemska se sastoji još od 10 drugih pokrajina. Kako bi promovirala sve dijelove zemlje i naglasila bogatstvo cijele Nizozemske, vlada je 2020. odlučila prestati koristiti naziv Holandija u službenim dokumentima. Službeni naziv sada je isključivo Nizozemska, a čak je i turistički logo redizajniran. Umjesto starog loga s natpisom Holandija i narančastim tulipanom sada stoji stilizirani tulipan uz slova NL. Pretplatite se na kanal kako ne biste propustili sljedeće epizode. Ako još niste, pogledajte prethodne. A za kraj, Simon says subscribe!